Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zlata ravnice. Ovoga puta pripremili smo vam zanimljive teme. Između ostalog, vodimo vas na jesenski sajam, a i otkrivamo koji su to tajni sastojci nagrađenog meda bake Rozalije. Ministarstvo poljoprivrede imalo je raspisan natječaj za mjeru 5 kojom su se trebale nadomjestiti štete nastale poljoprivrednim proizvođačima od suše i od požara, no ujedno tako i od ruskog embarga na sve poljoprivredne proizvode iz Europske unije. Natječaj, kao što smo već rekli, dakle, bio raspisan do kraja rujna, mogli su se prijaviti i OPG-ovci, a trebao je biti narušen proizvodni potencijal OPG-a u mjeri čak većoj od 30%. Između ostalog, Europska unija će tako nadomjestiti 500 milijuna eura štete koja je nastala eventualnim, dakle, ruskim embargom ili pak sušom i požarima. Cijela regija, pa i šire područje Europe, ovo će ljeto pamtiti po ekstremnoj suši koja je poljoprivredne usjeve mjestimice uništila i do 70%. Zbog suše su zemlje regije proglasile elementarne nepogode, kao i slavonske županije, u kojima će farmerima štetu većim dijelom kompenzirati Europa. Već smo jasno rekli i u više navrata najavili da smo raspisali natječaj za mjeru 5 vezano za štete koje su nastale od suše i od požara. Taj natječaj je raspisan do kraja 9. mjeseca i tu su jasni kriteriji. Znači, to je za umanjenje štete nastale elementarnim nepogodama i katastrofama. Mora biti 30% narušen proizvodni potencijal OPG-a i odnosi se na cijeli spektar od dugogodišnjih nasada do strojeva, opreme i stradalih objekata. No, mjera 5 ne obuhvaća isplatu šteta na ratarskim kulturama, odnosno jednogodišnjim usjevima. Izvor nadoknade tih šteta tek se traži. Upravo na i na vijeću ministara i u stalnoj koordinaciji sa komisijom iznalazimo modele da i naši ratari, naši stočari koji imaju svoju proizvodnju, a koji su doživjeli štete zbog velikih suša, suše su raspisane, elementarne su raspisane za slavonske županije i pokušat ćemo osigurati određeni iznos novaca odakle bi se kompenzirale i te štete. Ministre, nemojte me pitati još o iznosima, ali to se razrađuje, to je ova najava o ukupno 500 milijuna eura koji je za sve države članice za ublažavanje zapravo i negativnosti koje su nastale ruskim embargom, ali i sušom i svim ostalim što se dešava u ovoj proizvodnoj godini. Pomoć farmerima diljem Europe, dio tog kolača će u svakom slučaju završiti našim seljacima, našim OPG-ovcima. Koliko i kada sredstava će kojoj zemlji stići, tek treba isposlovati. Ista stvar se dešavalo i kolegama u Rumunjskoj, u Poljskoj, u Mađarskoj, gdje su isto raspisane štete i zajednički zapravo kao ministri idemo prema komisiji i tražimo određeni dio tih sredstava za nadoknadu štete našim farmerima. I dok se izvor za nadoknadu šteta na ratarskim kulturama i jednogodišnjim usjevima ne definira, mjera 5 uskoro počinje s realizacijom. Kako bi ostvarili pravo na europsku odštetu na objektima i mehanizaciji, hrvatski farmer mora ispunjavati određena pravila, no za zadužene farmere dobra je vijest da njihovi dugovi ne igraju pri tom ulogu, ali stanje gospodarstava da. Ne vežemo se tu za dugove. Točno smo rekli, ako idemo na ovu mjeru 5 gdje su stradali, ne znam, mehanizacija ili objekti, objekti moraju biti legalizirani ili u postupku legalizacije. Mehanizacija mora biti registrirana da bi se mogla na neki način i dokazati da se s tim radi. Sad pitali ste me vezano za sušu, a ja vam odgovaram za cijeli set koji pokriva ovaj natječaj. Moraju biti upisani upisnik. Mislim, jednostavno procedura koja vrijedi za ostale EU farmere kad koriste sredstva iz programa ruralnog razvoja po toj mjeri vrijedi i za naše farmare. Na području Osječko-baranjske županije suša je poharala 80 tisuća hektara zemlje, a šteta od suše procijenjena je na više od 300 milijuna kuna. U Osijeku je otvoren već tradicionalni 18. jesenski sajam, ovoga puta na 2000 četvornih metara zatvorenog, jednako toliko otvorenog prostora. Predstavilo se više od 180 izlagača, među kojima je čak trećina njih bila žena, odnosno poduzetnica, njih 38 ovoga puta. Naravno, sajam je posjetila i naša ekipa, a evo što su zabilježili. Najjača manifestacija na Osječkom Pampasu svakako je jesenski sajam koji je svoja vrata posjetiteljima otvorio po 18. put. Svaki novi sajam novi je izazov jer treba nadmašiti onoj prošli, istaknula je na svečanom otvorenju direktorica sajma Nada Maglajić. Sajam tematski obuhvaća poljoprivredu, zdravu hranu, vodu, zdravlje, grijanje, energetsku učinkovitost, automobile i stanovanje.
Priredba obiluje popratnim događanjima, stručnim predavanjima, prezentacijama i radionicama. Ovogodišnje izdanje Jesenskog sajma održava se pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović, čiji je izaslanikovom prigodom simbolično opisao stanje gospodarstva u Hrvatskoj liječničkim rječnikom. Jasno je da su protekle godine, bile godine narušena zdravlje. I možda možemo reći nakon ovoga jednog ili dva pozitivnog rasta BDP-a da smo skinuli hrvatsko gospodarstvo sa aparata. U posljednjih 6 godina, dragi prijatelji, izgubljeno je 12,4% BDP-a, a uz predviđene stope raste koje su negdje 0,5 do 1%, ne treba biti previše velik ekonomski stručnjak i zaključiti da nam treba 10 godina da samo dođemo na period 2008. godine. Stoga su ovakve gospodarske manifestacije poput ovoga sajma izrazito značajne, rekao je Burilović. Koja nastoji dostojno predstaviti gospodarski razvoj i poduzetničke inicijative sa područja grada Osijeka, vaše županije pa i šire, mogu reći i cijele Republike Hrvatske. On je poput akcije Kupujmo Hrvatsko, koja je također prije 18 godina formirana, utemeljena od strane Hrvatske gospodarske komore. Dakle, i taj sajam je organiziran, kao i Kupujmo Hrvatsko, isključivo s ciljem afirmacije domaćeg hrvatskog proizvoda i domaćeg hrvatskog gospodarstva. 180 izlagača nudi svoje proizvode i usluge na približno 5000 četvornih metara otvorenog i zatvorenog sajamskog prostora. Dio njih izlažu pod pokroviteljstvom Povjerenstva za ravnopravnost spolova Osječko-baranjske županije u sklopu druge izložbe ženskog poduzetništva. Ova druga izložba ženskog poduzetništva upravo je poruka svim ženama poduzetnicama, svim poduzetnicama, da su žene te u Slavoniji i Baranje koje čine unutarnji kotačić gospodarstva Slavonije i Baranje. Osim što sa ovom porukom želi poslati jedna podrška, jedna solidarnost i osnaživanje ženama poduzetnicama, želimo poslati i poruku da svi mladi koji napuštaju Slavoniju i Baranju, da joj pruže još jednu priliku i da ostanu, da prihvate rizik i da se usude stvoriti budućnost i sreću u Slavoniji i Baranji. Grad Osijek dugogodišnji je pokrovitelj sajma. Sve što je vezano za tradicionalnu manifestaciju, kao što je sajmovanje u gradu Osijeku, naravno duže od 100 godina, ali to je zrcaljenje gospodarstva, upravo se može vidjeti koji je trenutno status. Tražimo određene modele kroz financiranje i sufinanciranje iz fondova Europske unije, a na pomolu su zaista velika sredstva, kako iz socijalnih fondova, tako iz integriranih teritorijalnih ulaganja. Sajam je otvoren do nedjelje, 4. ovoga mjeseca od 10 do 19 sati, a ulazak kao i uvijek besplatan. Znate li koji je najbolji med i kako ga spraviti? Između ostalog, ovo pitanje si svake godine postavlja Županijska komora Osijek na svom tradicionalnom ocjenjivanju meda, i to uoči Jesenskog sajma, a ove godine ovo natjecanje organizirano je 20. put. 30% više u odnosu na godinu ranije, odnosno 139 uzoraka koji su prijavljeni ove godine, pokazuju kako pčelari iz godine u godinu sve ozbiljnije pristupaju svoje temeljnoj djelatnosti, proizvodnji meda. Kontinuirani rad na podizanju kvalitete dakako daje i dobre proizvodne rezultate. Medovi su odlične kakvoće, kemijsko-fizikalna analiza je rađena na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu. 6 vrsta meda koje su članovi ocjenjivačkog odbora gradirali na ovogodišnjem natjecanju po svojim karakteristikama spadaju u vrhunske proizvode koji uglavnom ostaju na hrvatskom tržištu. To su uzorci sa prostora cijele Republike Hrvatske, znači Dubrovnika, Istre, Gorskog Kotara, Zagorja, Posavine, Podravine, Slavonije, Baranje. Standardno nam dolaze svi vrijedni proizvođači, žele na neki način vidjeti koje su rezultate postigli, znači osim ovoga priznanja i diplome što dobiju, da kako je dobio jedno svoje izvješće o kemijsko-fizikalne analize svoga kvaliteta proizvoda. Hrvatski pčelari proizvedu između 7 i 8 tisuća tona meda godišnje, a iako je i ova godina tijekom srpnja i kolovoza bila nepovoljna za pčele, rezultati nisu loši, dapače. Probajte otići na police u bilo koji dućan, pa pogledajte, danas su jasno razvrstani medovi po njihovoj kvaliteti. Znači, bili na ocjenjivanju ili ne bili, ali danas je med, mi smo ukazali pčelarima kako se oni međusobno, u početku smo imali veliki problema. Bili su šumski, livadni i cvjetni medove, danas već imamo i
medove koji su prema njihovom biljnom porijeklu. Prodaja meda na kućnom pragu zadovoljava većinu proizvođača, no rastom broja turista, posebice na Jadranu, otvara se sasvim novo tržišno područje. Nada ističe kako je potpora resornog ministarstva također na zadovoljavajućoj razini. Počeli smo sa poticanjem kilograma i košnica ovisno o godini, pa smo donijeli jedan kvalitetan zakon o hrani, pa smo donijeli program ruralnog razvoja, da kako je to dijelimo jedno veliko zadovoljstvo da naši i pčelari mogu sudjelovati u programu ruralnog razvoja u mjerama 4.2, u mjerama 6.1, 6.2 i 6.3, što je jedan snažan iskorak da uvatimo u ovaj korak, ja bih rekao, sa jednim kvalitetnim proizvođačem i da naš med zasluži ono mjesto koje zasluži ovoga trenutka u Europi. Iako je simboličnih 6 tona izvezenog hrvatskog meda na globalnom tržištu beznačajno, uvezenih 380 tona nažalost govori o tome da pritisnuti lošom financijskom situacijom potrošači češće biraju med kineske proizvodnje koja je nepoznata i često upitne kvalitete i pretpostavljaju ga nešto skupljim domaćem i neusporedivo kvalitetnijem proizvodu. Proizvođači i struka nadaju se kako će se upravo ovakvim ocjenjivanjem dobar glas o domaćem medu afirmirati među kupcima. Osigurajte veći prinos i bolju kvalitetu zrna biljke uz NPK 7-20-30, gnojivo iz Petrokemije. Na ovaj način biljka dobiva dovoljnu količinu fosfora i kalija koji omogućuju bolje ukorjenjivanje i ishranjenost, što rezultira snažnim rastom i razvojem biljke u nepovoljnim uvjetima. Za visoke prinose odlične kvalitete tu je Petrokemija Kutina. Promotivnu akciju. Postani jedan od zadovoljnih korisnika eGap aplikacije za dokumentiranje poljoprivredne proizvodnje i nabavi tablet po cijeni od 1 kune. Za više informacija klikni na internet stranicu eGap.hr. Odlazimo do Zelenog četvrtka na Osječku glavnu tržnicu gdje je ovoga puta bilo u suradnji s prirodom i znanost. Naime, med bake Rozalije je med koji je nagrađen, a koji su njezini potomci napravili u suradnji prirode, ali su medu dodali i još 11 sastojaka. Na taj način napravili su pravu, možemo slobodno reći, bioaktivnu energetsku bombu koja je i nagrađena na nekoliko sajmova. Veliki znanstvenik i izumitelj Nikola Tesla jednom je prilikom izjavio: ako ne znate kako, promatrajte pojave prirode. One će vam dati jasne odgovore i inspiraciju. Gost još jednog Zelenog četvrtka uspije upravo u tome: pomiriti ekološku proizvodnju i znanstveni pristup u stvaranju jedinstvenog proizvoda. Radi se o jednom poliflornom medu, znači jednom kvalitetnom livadnom medu u kojoj su dodani biljni preparati koji značajno doprinose metabolizmu čovjeka, odnosno otklanjaju trajno zdravstvene tegobe. Znači, to nije lijek, nego je pomoćno funkcionalna hrana, znači jedno pomoćno sredstvo koje ljudima vrlo brzo regulira probavu, metabolizam, pomaže kod niza oboljenja. U med se dodaje laneno sjeme koje se melje u prah. Sjeme konoplje koje se također, cjelovito sjeme konoplje koje se melje u prah, također cjelovito sjeme lana. Zatim sikavica, poznata je po svojem udjelu silimarina, ima i reklame na televiziji, znači silimarin za regeneraciju vjetre. Naravno, sikavica se isto melje cilovita i ide kao prah u med. Sljedeće koje se dodaje je kardamom, to je jedan vrhunski začin, treći najskuplji začin na svijetu, aronija, koja je poznata po tome u nutricionizmu da je nazivaju hranom budućnosti.
kasnije ću reći koliko je sastojaka oni svi skupa unose u med. Zatim slijedi brusnica. Brusnica poznata za čišćenje jetre, jedina je u stanju istjerati escherichiju coli iz bubrega. Nanokoloidno srebro, koje je jako bitno kao jedan sastojak koji pomaže u konstituiranju koenzima, pomaže u regulaciji enzima i ostalo. Znači, voda je izbalansirana na taj potpuno prirodan način. Nadalje, prateći u sjedlinski cimet dodano je ne samo zbog postizanja dobrog senzorskog organoleptičkog dojma proizvoda, dodan je prah klinčića. Također je jako ljekovit, ima fenomenalne učinke na ljudski organizam. Pri kraju procesa, kada se med miješa sa sastojcima, dodaje se ulje lavande. Naravno, ovdje je korištena najkvalitetnija hrvatska lavanda sa otoka Hvara. Dodaje se, naravno, ulje lavande se mora dodavati pažljivo, dodatak je nekoliko kapi na onu masu koja se miješa. Miješanje svaki sat, dva vremena, u roku od 10 do 12 dana, postiže se jedna vrlo, vrlo stabilna tekstura meda, koji je onda stabilan i može kao takav stajati. Na svakoj etiketi koja se uz med daje sa sastojcima, obvezna je jedna napomena gore prije upotrebe dobro promiješati. Znači, stajanje med može se dogoditi da izdvaja ove sastojke koji su napustili sustav, ali miješanjem se vraćaju vrlo brzo nazad. Med ima dugačku trajnost, međutim, ako se koristi kao funkcionalni dodatak prehrane, onda ga treba i koristiti. Nije rješenje kupiti ga i držati ga u nekakvoj polici, jer neće onda pomoći organizmu. Čovjek je najzdraviji kada koristi med bakarozalije, osjeća se fantastično već nakon dan dva uzimanja, znači rasterećeno, bez stresa, bez jutarnjeg umora nakon teškog rada i tako dalje, a pomaže kod niza tegoba. Prvo sam pomagao djeci koje su imale ili proljev ili zatvor. Znači, djeluje i na jedno i na drugo, na način da regulira probavu. Prvi učinci koji se vide kod tegoba već počinju u ustima, znači afte, gnojne upale, desni, jezika, ždrijela, čak i ovoga prvoga dijela probavnog trakta, rješava se samo sa 3 do 4 žličice koje se uzimaju odmah na početku. Znači, vrlo, vrlo brzo se vide rezultati učinka. Pomaže, znači, kod kompletne stabilizacije i regulacije probave, ali imamo fenomenalne rezultate da je uklonjena iz escherichia coli, uklonjena je iz bubrega. Imali smo fantastične rezultate kod mononukleoze koje su pomogli ljudima, otklanja menstrualne tegobe. Znači, pomaže kod teških menstrualnih ciklusa, znači jednostavno bolovi nestaju. Također, rješava ove naše popularne esekerske balunge. Znači, žene koje su ga koristile nikada više nisu imale balunge u menopauzi. Gospođa koja je bila na operaciji kuka u kliničkoj bolnici Osijek, o tome postoji dokumentacija, 7 operacije je provedeno u 2 dana. U 2 sobe su bile gospođe raspoređene, jedno je bilo 4, u drugoj 3. I pacijentice su sve dobile bolničku infekciju, osim jedne. Gospođa koja je koristila 2 mjeseca med bakarozalije i ponijela ga je sa sobom u bolnicu, nije dobila kliničku infekciju, znači kao svi ostali pacijenti. Konzil je došao i pogledao je, pitali su gospođu koje lijekove ona uzima, šta je to bilo. Ona je samo uzela bočicu meda bakarozalije i pokazala je, pročitali su etikete i rekli su to je to. Druga stvar kojom sam jako ponosan, rezultat postoji, gospođa je tu preko u Bilju. Gospođa Magda Grabovac prije nekoliko mjeseci imala je tešku upalu srednjega uha i oštećenje sluha do razine da ništa na to uho nije čula. Medikamenti i lijekovi nisu pomogli u smislu da se sluh vratio, ništa se nije dogodilo, dobila je slušni aparat. Počela je koristiti med bakarozalije i nazvala me nakon 7 dana. Rekla je, gospodin Hardi, znate šta mi se dogodilo? Sam mislio da nešto nije u redu. Međutim, kaže, zaboravila sam jutros kad sam se digla staviti slušni aparat i ja čujem.
Med bake Rozalije nastao je kao uspomena na jednu od prvih pčelarica na ovim prostorima. Proces stvaranja trajao je pune 3 godine. Sve to dovelo je do nagrađivanog proizvoda, i to na sajmovima inovatora. Sve ovo smo već predstavili, znači, na međužupanijskim, državnim i međunarodnim natjecanjima, gdje je također bilo i prepoznato, te je čovjek zadobio 3 zlatna odličja. Dobio je sada poziv za svjetsko natjecanje u Njemačku, u Niber, koje će se održati sada za manje od mjesec dana, te se doista nadam da će nas i naša vlastita županija podržati za odlazak na jedno ovo natjecanje. Doista ne svakidašnji zeleni četvrtak, ali zapravo bez imalo odmaka od poznate zelene ekološke priče. Zeleni četvrtak promovira eko i bio proizvode, a svi sastojci koji se nalaze u medu koji je ekološki proizveden, ne može se baš napraviti bio med, ali ekološki je proizveden, znači porijeklom je iz Ljeskovice kod Našica, jedan izuzetno kvalitetan medar Darko Marenjak proizvodi taj med koji je nagrađen sa jako puno zlatnih medalja, znači to je temelj. A svi sastojci koji se nalaze u medu, svi su biološkog, znači, porijekla, biološkog uzgoja. Znači, svi sastojci koji su dodani u med su ili eko ili bio, zato smo došli na Zeleni četvrtak. Na veliko zadovoljstvo idejnih začetnika Zelenog četvrtka, koji su ovaj susret s nestrpljenjem iščekivali već neko vrijeme. Znači, to je prvi korak, da inovatori traže ekološke proizvođače, a onda da se i ekološki proizvođači sjete da im je to dobitna kombinacija, da na taj način mogu nastati i iz tih ideja se razviti ovi pravi dobri poslovi. Iako inovator iz ove naše priče ne skriva niti jedan od sastojaka meda bake Rozalije, omjeri u kojima se miješaju su tajna receptura, no možemo potvrditi kako bi ovaj med, osim inovatorskog, zadovoljio i svaki gastronomski žiri. Odlazimo do Narda, u kojem mnogi stanovnici vole reći kako se upravo kod njih kriju najbolji majstori u spravljanju fiš paprikaša. Da je tomu tako, dokazalo je i najnovije natjecanje koje je okupilo 30 natjecatelja, a između ostalog najbolji su stekli i pravo sudjelovanja na državnom natjecanju. S mirisima babljeg ljeta i rane jeseni, Nardom su se već 20. godinu zaredom širili i opojni mirisi ribljeg paprikaša. Narđani su odrasli uz i na rijeci Dravi, pa nije čudo da su mnogi od njih osvjedočeni majstori fiš paprikaša kao najvećeg gurmanskog brenda ovoga kraja. Već tradicionalna fišijada u Nardu, evo već 20 godina organiziramo završnicu, to je za grad Valpovo i prigradska naselja koja su tu u gradu Valpovu. Odavde pobjednik fišijade odlazi u Osijek na državno takmičenje ispred grada Valpova. Nama je izuzetno drago, evo, da nam se odazvalo 32 ekipe. Po prvi puta se odazvalo 5 ekipa iz Velike Kopanice. Zbog toga im puno hvala. I nadam se, koji god se plasira iz Narda, nijedan nije imao loše rezultate u Osijeku. Ako biste pomislili kako riblji specijaliteti i sport ne idu zajedno, prevarili biste se, jer glavni organizator svih narđanskih višijada mjesni je nogometni klub Drava. Nogometni klub Drava Nard postoji od 1952. godine, no međutim kad smo počeli nije baš bila neka tradicija da nogometni klub organizira fišijadu, ali pošto je nogometnom klubu bilo najpotrebnije davne 95. godine, odlučili smo da organizira nogometni klub i evo godinama došlo je na jedan stvarno zavidan nivo. A ujedno evo i naši mještani i cijel Nard je poznat po ovoj fišijadi. Pored fiša, Narđani se s pravom ponose i umijećem pečenja šarana na rašljama. Pored fiša koji kuhaju takmičari, ja i moj kum kuhamo za prodaju fiš, jel? A ovdje jedni dečki prave ove potkove pržene u masti i vidimo ovdje, vidite, šarane na rašljama. Tako da će to biti baš onaj pravi meni. Ovo je ribarski, jel? Nije ni malo slučajno kako je Valpovština do sada iznjedrila 4, a sam Nard sa svojih 500 stanovnika 2 državna šampiona fiš paprikaša. Kuhamo jedan od 100 litara i od 5 litara. To je čisto ovako revijalno, ovaj mali, da pokažem ljudima da fiš od 100, 200 ili 500 litara može isti biti kao i na male količine. A šta je bitno je da imate kvalitetnu svježu ribu, da ta riba bude oko 2 kile, tako 2-2,5 kile, šarani žive vage i da imaju dobru papriku. Ja? 20 godina sam prisutan, znači, kod svake fišijade. Bio sam čak na par puta sam bio kao takmičar, onda u većini slučajeva kao sudac u ocjenjivačkom sudu sam bio. Ja? A inače svake godine sam prisutan tu, ja? A kuharstvom se bavim već pa neki i 35-40 godina.
Evo kažu da se u Nardu uglavnom kuha ponajbolje fiš u ovom dijelu Hrvatske, tako da kažemo, i da odavde odlaze mnogi šampioni na državna natjecanja. Pa, tako se potrefilo, jel imamo, naše mjesto je malo, a imamo dva državna prvaka, jel? A Valpovština ima 4 državna prvaka, ne? Tako da, da bi se moglo reći da se u ovom dijelu našemu kuha jedan od najboljih fiševa. Što je važno, koje su najvažniji sastojci dobrog fiša i koliko dugo vremenski se on kuha? Pa čujte, šta je najbitnije, znači dobra riba, svježa riba, dobra paprika, domaći luk i malo znanja, umijeća, a za kuhanje pa tu 45-50 minuta, jel? I to je to, jel? Mnogi kuhari znaju ljubomorno čuvati svoje recepture, ali u Nardu to nije slučaj. Omjeri glavnih sastojaka za pravi fiš su dakle sljedeći. Prema kili ribe, omjeri su poznati 15 deka luka, kašika slatke paprike, malo ljute, 15 malo soli i jedan pola šljivice vegete. Tako da receptura je poznata i vidjet ćete na kraju da je ovdje od ovih 35 takmičara da će biti 80% dobri kvalitetni fiševa. To je tijekom ovih 20 godina, ja sam sudionik od prve fišijade ovdje, na kraju krajeva otale sam i otišao 2000. u finale na državno, gdje sam ostvario šampionsko mjesto, prvo mjesto, i 2013. također prvo mjesto. Ali sve je poteklo tu iz Narda, pa evo, bez neke lažne skromnosti, puno sam prenio mojim prijateljima, mojim poznanicima recepturu kuhanja fiša. Nisam nikam tajio, nego sam htio baš da se omasovi, da to bude poznat specijalitet na našoj regiji u Slavoniji i Baranji. Evo, kao predsjednik ocjenjivačkog suda, šta se ocjenjuje, koje su to komponente pri ocjenjivanju svih ovih ostalih uzoraka, boja, okus, miris, kompaktnost, kvaliteta ribe? Da, znači ima 4 karakteristike koje mi suci ocjenjujemo. Prije svega boja. Boja mora biti lijepe, crvena lijepa boja, kao što je paprika kad je ono svježa, jel? Ne smije biti gust, ne smije biti redak, ne smije okolo porcije sjedat, ne smije se odvajati. Znači, mora biti kompaktan fiš, umjerene, da tako kažem, gustoće, jel? I naravno mora imati jedan izbalansirani okus slanoće i ljutine. On mora biti ljuči, to je takav specijalitet, tako jelo, i on mora biti ljuči. I ne smije prevladati druge nekakve, šta znam, irodije, ali neko stavi peršen, mrkvu, ovo, ono. Znači, treba mirise ribe se osjetiti u fišu. Jer to je znači specijalitet od ribe, da miriše na ribu. I naravno, zbog, evo, to je već sad ono viša faza, da potkova koju predajete, da mi vidimo da li je riba kuhana, ne smije biti raskuhana, ne smije biti presna. Znači, riba mora biti kuhana i mora biti cijela. Kad ju izvedete, da to i lijepo izgleda, jel? Eto. Ne treba sumnjati kako su svi pripravci ili eksponati na 20. jubilarnoj fišijadi u Nardu bili na kraju i uredno pojedeni. Toliko u ovom izdanju emisije. Novi Susret zakazujemo vam točno za tjedan dana. Pozivamo vas naravno da i u nastavku ostanete uz program Osječke televizije. Lijep vam pozdrav!